danas na koncertu. Čestitam svima, dakle, sanja Djevice Marije, zaista blagdan Velike Gospe, jedan od ključnih kršćanskih blagdana, ali isto tako posebno što je Hrvatska, drago je vidjeti veliko hodočasnih vjernika, zaista i ovdje iz Rijeke, iz Primorsko-goranske županije, ali i naših ljudi iz dijaspore, i turista koji su ovdje, jedno lijepo ozračje i drago da se ponovno. Energetska situacija trenutačno u državi. Imate li neke mjere već na stolu u Banskim predozanima? Nemamo sad. Sad smo još na godišnjem odmoru. I to je nakon jako intenzivno. Ono što mogu kazati je da je danas kao svi ostali spremni za jesen u smislu energetskih tema, a naravno i u smislu uopće. Opravdan strah građana da će biti... Se završi sezona na koju ćemo razmeti ZTC-a. To je bilo previše kašnjenja u pravitosti koja je analikivan u protokolu koja su prijeli centrovanje koje to treba da je nešto. Ovdje je i naš jedni Oleg Kušović, koji ste i dobri vlade i njemu također zahvaljujemo. Faj.